Dragi gledatelji, braćo i sestre, dobrodošli na proučavanje biblijskih lekcija. Pred nama je danas lekcija koja se zove Evanđelje u Starom Zavjetu. U Rimljanima 15.4 nam piše: jer što god je nekoć napisano, napisano je nama za pouku, da po strpljivosti i utjesi pisama imamo nadu. Što nam piše dalje u tekstu? Imamo tu jedan citat koji kaže: Isus je došao na ovaj svijet da spasi svoj narod od njihovih grijeha. On nas neće spasiti u našim grijesima, jer on nije sluga grijeha. Moramo se odazvati božanskoj privlačnoj sili Krista, pokajati se za svoje grijehe i ujediniti se s Kristom kao što je loza s trsom. Hvala. U prvom dijelu pitanja proučavat ćemo o poukama iz povijesti. Koji je važan razlog zbog kojeg trebamo proučavati povijest, posebice svetu povijest? Pa evo, propovjednik nam kaže da što biva već je bilo, i što će biti, znači već se dogodilo. I možemo se iz ovog poučiti da stvari koje se događaju na ovom svijetu se na neki način ponavljaju i često se događaju slične neke stvari i zbog toga proučavajući povijest mi se možemo poučiti kako trebamo se mi ponašati. U primjeru nam piše da je Božje djelo na zemlji pokazuje kroz sva stoljeća izrazitu sličnost u svim velikim reformacijama i vjerskim pokretima. Načela Božjeg postupanja s ljudima uvijek su ista. Važni pokreti u današnje vrijeme slični su onima iz prošlosti, a iskustva crkve u proteklim stoljećima vrlo su važna za naše vrijeme. Znači vidimo da proučavajući povijest, pogotovo znači povijest crkve i povijest Božjeg naroda, mi se možemo poučiti kako i mi trebamo se ponašati i suočiti s nekim poteškoćama, problemima i znači svim onima što se događa. Hvala. Budući da nam proučavanje povijesti otkriva nadu Evanđelja, što ova nada nudi duši koja je zaražena grijehom? Pa evo, piše nam tu u Rimljanima apostol Pavao da je Evanđelje, znači sila Božja na spasenje svakom ko vjeruje. I znači, mi imamo tu nadu da je Sin čovječi došao potražiti i spasiti ono što bijaše izgubljeno. Znači, tu nadu koja je otkrivena, znači, to nama nudi nadu na spasenje, znači nadu na izbavljenje i ozdravljenje od ovog, znači, grijeha. I piše nam u primjeri da je svaki dio Biblije nadahnut od Boga i koristan. Starom zavjetu ne treba posvetiti ništa manje pažnje nego novom. Dok proučavamo Stari zavjet, naći ćemo živa vrela koja izveru tamo gdje nemarni čitatelj vidi samo pustinju. Hvala. Drugi dio pitanja, savršenstvo stvaranja. Kakvu vrstu karaktera su imali prvi muškarac i žena u trenutku kad su izašli iz ruke svog stvoritelja? Pa znamo, znači, kada je Bog sve stvorio, kada je završio stvaranje, piše da je sve to načinio i da je bilo veoma dobro, znači bilo je savršeno. I također propovjednik kaže da je Bog ljude stvorio čestitima. Znači vidimo da je Bog ljude stvorio savršene, znači bez mane, bez grijeha, i on, čovjek je u biti stvoren na Božju sliku. I nakon stvaranja sve njegove misli su bile čiste, njegove apetiti i želje pod nadzorom uma, i piše da on bio svet i sretan što je stvoren na sliku Božju i za poslušnost njegove volje. Hvala. Što je bilo potrebno kako bi ljudska rasa ostala u tom stanju savršenstva i živjela kroz vječnost? Pa vidimo, Bog je dao čovjeku jednu zabranu u Edenskom vrtu, a to je da ne smije jesti sa drveta spoznaje dobra i zla. I ono što je bilo potrebno da bi čovjek živio sretno i u savršenstvu je bila poslušnost. Poslušnost, znači, Božjim zahtjevima, odnosno, znači, ovoj konkretno zabrani. I pišem tu da je nedvosmisleno jasnim riječima da je ukazao na poslušnost kao uvjet za vječni život. To je bio isti uvjet koji je bio postavljen i Adamu i to je isti uvjet koji je postavljen i nama danas. Zahtjev u savezu milosti isto je toliko širok kao i zahtjev postavljen u Edenu. Usklađivanje s Božjim zakonom koji je svet, pravedan i dobar. Znači, to je uvjet za vječni život. Hvala. Budući da je čovjek pao, sagriješio, što su bile posljedice ne samo za naše praroditelje, već i za čitavu rasu? Pa evo, tu opet apostol Pavao piše upravo o tome što se dogodilo i kaže da je po jednom čovjeku grijeh ušao na svijet i po tome po grijehu i smrt. Da je smrt prešla na sve ljude zato što su svi sagriješili. I također na drugom mjestu nam kaže da će plaća za grijeh smrt. Vidimo zato što je
zato što su Adam i Eva sagriješili, u ljudsku prirodu je ušao grijeh i po grijehu i smrt, i zato što su svi sagriješili, znači svi ljudi su postali smrtni. I još u primjedbi nam se govori: sudivši se prekršiti Božju volju samo u jednoj točki, naši praroditelji su otvorili brane kroz koje je zlo prodrlo u svijet. Kod god bude slijedio njihov primjer, poželjeće slične posljedice. Božja ljubav je temelj svake odredbe njegovog zakona, a onaj ko odstupa od zapovedi prouzrokuje vlastitu sreću i propast. Znači, vidimo koliko je bitno da mi budemo u potpunosti poslušni cijelom Božjem zakonu, jer piše da ko samo na jednom mjestu ruši ovu ogradu koju je Bog postavio kao zaštitu, znači da otvara mogućnost, otvara u biti put da zlo uđe u naš život, i znači zbog toga je nužno da u potpunosti budemo poslušni, jer ne postoji djelomično poslušnost. Znači, ako djelomično smo poslušni, onda zapravo nismo poslušni. Da. Hvala. Prelazimo na treći dio pitanja, grijeh definiran. Kako znamo da je Adamov prijestup uključivao kršenje Božjeg zakona? Pa, tu nam se govori o tome što je u biti grijeh i što je kršenje Božjeg zakona. Pišem da je grijeh, svako ko čini grijeh, da će u biti čini bezakonje, da je grijeh bezakonje. Znači, grijeh je zapravo upravo kršenje Božjeg zakona. I ono što je Adamu rečeno, znači zapovjed koja mu je dana da ne jede s tog drveta, u biti bila Božja zapovjed, znači neki način Božji zakon, i time što on to prekršio, on je u biti počinio grijeh. Hvala. Kakvu ulogu Božji zakon ima u našim životima? Pa da, možemo se nekad pitati zašto nam je u biti zakon potreban, i tu on primjer nam se lijepo objašnjava kakva je to ključna uloga zakona u našim životima. Piše da bez zakona čovjek nema ispravnu predodžbu o Božoj svetosti i čistoći, te o svojoj vlastitoj krivnji i nečistoći. Nije istinski osvjedočen o grijehu i ne osjeća potrebu za pokajanjem i obraćenjem. Budući da se ne osjeća izgubljenim kao prestupnik Božjeg zakona, nije ni svjestan da mu je potrebna Kristova krv pomirenja. Nada se kako će se spasiti bez potpune promjene srca i života. Zato ima toliko površnih obraćenja, znači, i mnogi zapravo ne sjedinjuju potpunosti sa Kristom. Znači, vidimo koliko je važno da mi imamo ispravnu predodžbu tome kakvi zapravo mi jesmo i u kakvom smo mi stanju. I vidimo da samo zakon je taj koji nas može osvjedočiti o grijehu i koji nam može reći da je nešto što mi činimo grijeh. Kao što je apostol Pavao rekao da on nije poznao grijeha dok nije upoznao zakon koji je ukazao na to gdje je grijeh u njegovom životu. Hvala. B pitanje. Kad čitamo ove tekstove, kako nam Biblija pokazuje da je Isus zaista došao spasiti nas od prijestupa zakona? Mateju 1.21 nam piše da će roditi sina, da će mu nadijenuti ime Isus, jer će on spasiti puk svoj od grijeha njihovih. Vidimo da je Krist došao na ovu zemlju, ne zato da ukine zakon, već upravo kako bi ga uzvisio i kako bi ga ispunio. Piše da je Krist patio na Golgoti kako bi opravdao i uzvisio zakon pred svemirom. I ono što je Krist došao učiniti, što je bilo znači cilj, je da omogući ljudima da također oni ispune zakon, znači da ga održe, ne svojom silom, već kroz Krista. Piše da je Krist taj koji ulazi u nas i dolazi u nas, prenosi nam svoju pravednost i otkupljenje u Kristu, znači prestati s prijestupom Božjeg zakona i biti slobodan od svakog grijeha. Znači, vidimo, Krist je došao ispuniti zakon i omogućiti to da mi ispunjavamo zakon isto tako u svojim životima, a nije došao ukinuti zakon kako bismo mi mogli živjeti, znači, slobodno, možda, kao što to možemo nekad, kao što to neki možda nekad misle. Hvala. Samo bih još pročitala dio iz primjedbe. Ako to učinite, imat ćete spasonosno spoznaje Isusa Krista. Adam i Eva su izgubili Eden jer su prekršili taj zakon, ali vi ćete izgubiti nebo ako ga prekršite. Uh-huh. Četvrti dio pitanja, otac svih vjernih. Zašto je starozavjetni patrijarh Abraham poznat kao otac vjernih? Pa evo, tu u Galaćanima, znači apostol Pavao piše Abrahamu i piše da on povjerovao Bogu, da mu se to uračunalo u pravednost i da zbog toga oni koji su od vjere, to su sinovi Abrahamovi. I
U primjerima se opisuje kako je bilo to Abrahamovo iskustvo. Piše da on, da njegovo kušanje kada je bio pozvan da, znači, žrtvuje svog sina, da je to bilo najteže koje je ikad došlo na jedno ljudsko biće. Da je imalo odstupio od Božje izričite zapovijesti, svijet danas ne bi imao ovakav primjer neosporne vjere i poslušnosti. Pouka pružena na ovaj način blista kroz stoljeća, tako da se mi možemo poučiti kako ništa nije toliko dragocjeno da to ne bismo mogli dati Bogu. Znači, vidimo kako velik je bio, znači, kako velik je primjer Abrahama koji je imao tako veliku vjeru, koji je bio u potpunosti poslušan Bogu, da je bio, znači, spreman učiniti sve ono što Bog zapovjedi. I upravo zbog toga je on nazvan, znači, ocem vjernih. I on je nama ostavljen kao jedan primjer, znači, uistinu jake vjere. Da, piše nam u primjedbi: vratite Gospodu ono što vam je povjerio i bit će vam povjereno još više. Ako pak svoju imovinu zadržite samo za sebe, nećete primiti nikakve nagrade u svom životu i izgubit ćete nagradu vječnog života. Možemo preći na B pitanje. Kako obećanje o sjemenu otkriva propovijedanje evanđelja, čak i u vrijeme Abrahama? Pa vidimo upravo nakon što je on bio spreman žrtvovati svog sina, kada ga je anđel zaustavio. I nakon toga, znači, Abrahamu je dano jedno obećanje, zato što je bio spreman, znači, što je toliko vjerovao u Boga, da će biti blagoslovljen, da će biti umnoženo njegovo potomstvo, te piše, znači, tu da će potomstvom njegovim, da će se blagoslivati svi narodi. I vidimo, znači, da se ovo proročanstvo i ovo obećanje zapravo da se odnosilo upravo na Krista, kojim su blagoslovljeni, znači, svi narodi. I piše nam tu primjer da ga je tako isto razumio i Abraham, i na taj način vidimo da je već u Abrahamovo vrijeme bilo nagovješteno Kristov dolazak, njegova misija na ovoj zemlji. Piše da je ovo je bila vjera koja mu je uračunata u pravednost. Ovaj zavet s Abrahamom je podupirao autoritet Božjeg zakona. Zašto je Abraham istaknut onaj koji je primio evanđelje, a mnogi drugi u njegovo vrijeme nisu? Pa, kada gledamo koje je razlika među Abraham i možda nekih drugih koji su živjeli u njegovo vrijeme, tu nam se govori u postanku: zato što je Abraham slušao moj glas, držao moju naredbu, moje zapovjedi, moje odredbe i zakone moje. Znači, vidimo da je Abraham nije samo govorio da je on vjeran Bogu, znači nije on samo izjašnjavao svoju vjeru, već i on uistinu živio. Živio je to, znači on je izvršavao Božje zapovjedi, Božje odredbe i zakone je držao. I u Jakovu nam se također govori da nije, znači, da Abraham nije imao samo vjeru, već su tu bila i djela koje on pokazivao, koje on vršio zbog te vjere. I još u primjeri samo kaže da je Abraham vjerovao Bogu. Kako znamo da je vjerovao? Njegova djela su svjedočila o karakteru njegove vjere i njegova vjera mu je bila uračunata u pravednost. Znači, tu je uistinu bilo, nije samo bilo ispovjedanje vjere, što su možda neki drugi i činili, već uistinu je bila i potvrda te vjere njegovim djelima i onime što je on činio. Hvala. Prelazim na zadnji dio pitanja. Zakon u ostatku Starog Zavjeta. Koji drugi primjeri nam pokazuju da je zakon postojao prije nego što ga je Bog direktno izgovorio na gori Sinaju? Pa imamo tu nekoliko citata iskustva Izraelaca prije, znači, davanja zakona na Sinaju, gdje im se Bog obraća i poziva ih da budu vjerni, da budu poslušni, da slušaju njegove zapovjedi i njegove zakone. Znači, prije što je Bog dao samih 10 zapovjedi na Sinaju, on je pozivao Izraelaca da budu poslušni njegovim zapovjedima, njegovim zakonima, što znači da su oni te zapovjedi i zakone poznavali. Isto tako, znači, oni su primali manu prije Sinaja i znamo kako je bilo vrlo jasno naglašeno važnost subote samim načinom koje je mana bila njima dana. Znači, da je 6. dana padala dvostruka količina, da 7. dana nije ništa padalo i da taj dio koji su sačuvali od 6. dana se nije pokvario. I piše da su okolnosti u vezi s davanjem mane pružaju jasne dokaze da subota nije uspostavljena, kao što mnogi tvrde, prilikom davanja zakona na Sinaju. Izraelci su prije dolaska na Sinaj razumjeli obvezu svetkovanja subote. Znači, vidimo da i prije, znači, Sinaja je i sama subota bila, znači, jasno, Izraelci su jasno svetkovali subotu i bilo im je jasno što Bog očekuje od njih i u vezi subote i u vezi ostalih
zapovjedi, odnosno Božjeg zakona. Hvala. Što je Bog želio da Izrael učini sa izgovorenim i zapisanim moralnim zakonom 10 zapovjedi? Pa kada je, znači, Bog dao te zapovjedi njima u baš obliku 10 zapovjedi koje su bile zapisane, on je rekao vršite ih i držite ih, ali ne samo to, znači ne da samo ih imaju možda pismeno, da ih oni nauče, da ih znaju izrecitirati, već ono što je bilo bitno je da ih drže, da ih govore svojim sinovima i da ih u sve dane svojeg života, znači, drže kako bi se produljili dani. I ono što se još ovim stihovima koji su dosta poznati, znači govori mi se da ih ponavljaju kada idu, kada putuju, kada su kod kuće, da, znači, kako bi se uvijek podsjećali i kako bi čuvali taj zakon u svojem srcu i u svojem umu. I ono što je još jedan stih koji je vrlo poznati, znači da piše da trebamo ljubiti Boga svojega svim srcem svojim, svom dušom svojom i svom misli svojom. I to je i svom snagom svojom, i upravo to je ono što je, znači, način na koji Bog želi da mi držimo taj zakon, ne samo da mi njega držimo formalno, nego da, znači, iz srca činimo ono što je, što Bog želi. Hvala. Kako znamo da je Gospod zadržao ovaj isti stav kroz čitavo vrijeme Starog Zavjeta? Da, pa evo, tu imamo citat iz Malahije gdje, znači, Bog poziva Izraelce da se spomenu zakona koje je Mojsije, znači, zapisao i svih propisa i uredba što je, znači, Bog dao Izraelcima na Horebu. Znači, da je, vidimo da i puno godina kasnije Bog je pozivao Izraelce na isti taj zakon i također, mislim da ovaj stih jasno govori da je Gospod, piše tu da je, jer ja Gospod ne mijenjam se. Znači, Bog je isti, njegov zakon koji je odraz njegovog karaktera je isti kroz sve vjekove i zato možemo biti sigurni da je taj zakon koji je on dao Izraelcima isti zakon koji od nas čekuje da mi držimo. Hvala ti. Što bi volio izdvojiti iz ove lekcije? Uh-huh. Pa evo, ovdje, ova lekcija nosi naslov Evanđelje u Starom Zavjetu i tu smo govorili o različitim temama, dotaknuli smo, znači, tome, toga da je bitno da proučavamo povijest, znači ne da samo možda proučavamo Novi Zavjet, već je Stari Zavjet u kojem je skriveno mnogo, znači, važnih lekcija. Učili smo važnosti zakona u našim životima, kako je bitno da mi imamo ispravnu sliku o sebi i o svojoj, znači, grešnosti i to nam upravo zakon omogućuje. I moja želja, molitva da, znači, proučavanjem Starog Zavjeta dobijemo bolju sliku i o Novom. Upravo znamo da je Krist mnogo govorio i proučavao Stari Zavjet. Upravo u Starom Zavjetu nam je otkrivena Kristova misija, znači nagovješten Kristov dolazak. I neka nam Bog pomogne kako bismo mi mogli ispravno razumjeti ono što nam je Bog dao, ove riječi, i kako bismo ih mogli primiti u svoje srce i u svoje živote. Hvala. Dragi gledatelji, hvala i vama što ste bili s nama u ovom proučavanju. Neka nas ove misli i pouke koje smo danas proučavale vode u našem životu i ohrabruju. Amen. Amen. Dragi nebeski Oče, dolazim pred tebe na kraju ovog proučavanja. Zahvalni za sve riječi i pouke koje možemo primiti iz tvoje ruke i iz tvoje riječi. Molim ti nam pomozi kako bismo mogli ih razumjeti, kako bismo mogli primijeniti u svoje živote i kako bismo uistinu mogli ih svakodnevno živjeti. Pomozi kako bismo mogli proučavati tvoju riječ, kako bismo se mogli učiti iz nje i kako bi istinu Kristu primili osobno, kako bi on uistinu mogao biti naš spasitelj. Ti nas čuvaj i blagoslovi, to se molimo u Kristovo ime. Amen.